ton glazbe. Likovnjaci i glazbenjaci. U jednoj emisiji dvije priče. Gledaj i slušaj. Ton i ton. U Dokuteci iz ciklusa Koraci dokumentarni film Barakaši, snimljen u Zagrebu 1986. Priča o životu sezonskih radnika, građevinara, čistača ulica. Autori su Velimir Đuretić i Ante Granik. Se za mene, spusti sa zvijezde, kloni puder, Saša crtamo detalje, nebo iza ugla, volim te u plavoj, Saša. Ja sam modna dizajnerica pod imenom Etna Mar. Mi smo Žbuka, ženski bend koji djeluje u Zagrebu. Mi smo jedan od rijetkih ženskih bendova u Hrvatskoj i općenito na ovim prostorima. Tako da sad smo onako unikatne poprilično. Po muzici koju sviramo i po nastupima koje izvodimo. Odabrala sam modni dizajn kao jedan logičan slijed mog nekog životnog puta i nekakvog obiteljskog nasljeđa, tradicije i svega. Može se odvojiti riječ na ž, buka, i kako sviramo noise opet, to je nekakva buka, a ženska je pa onda ž, buka, ženska buka. Moda, kreativnost, likovnost. Tu mogu samu sebe izraziti, ono sve što osjećam, što volim, što razmišljam. To mi je super jer svoje ideje mogu na neki način materializirati. Prva kolekcija je u stvari bila sva pletena. Inspiracija je bio jedan slavonski vez gdje sam ja kao klinka sačuvala jednu bombonjeru gdje je bio jedan slavonski prekrivač. I onda sam to dala izraditi kao ornament gdje je moj tata iskleo i to je bio onako light motiv kroz cijelu kolekciju i tako sam ja počela u biti sa nekakvom sa hrvatskim etnom slavonskim i potom su me ljudi onako zapamtili, dakle to mi je bila prva kolekcija. Na početku je bilo ovako, Sunčana i ja se upoznamo, Sunčana kupuje bas i nalazi prostor i mi počinjemo svirati. To je bilo onako vrlo ekspresno. Sunčana u početku nije ništa znala, tako da smo zajedno nekako pokušavale i učiti. Mislim, nisam ni ja baš bila nekako najbolja što se tiče sviranja, ali to smo nekako u početku zajedno sradili moje pjesme. Mojim dolaskom u Žbuku, zvuk Žbuke se definitivno promijenio, jer jednostavno ja sam htjela dati sebe u te pjesme i u to što Žbuka radi. A dobro je što su Žbuka kao takva, dakle Eva i Sunčana su dopuštali da se ja maksimalno izrazim. I to je dakle neminovno uvjetovalo da se zvuk Žbuke promijeni. Tako je, na primjer, jedna kolekcija bila inspirirana dijelom Hundertwassera, pa je cijela kolekcija bila sa printevima njegovih slika. Opet drugu sam radila inspirirana pričom iz grčke mitologije Arahne. Pa onda je tu bila suradnja sa našim umjetnikom, grafiterom Lunarom. Cijela kolekcija je bila puna grafita i njegovih crteža, onako totalno urbana street kolekcija. Jedna je bila inspirirana filmom Izgubljeni u prijevodu, jer tada sam stvarno se osjećala izgubljena, ali mi je film dobro došao. Pa onda na temi Van Gogha prije toga. Dakle, ima raznih priča, raznih povijesnih segmenata koji me inspiriraju. Tako da uvijek može nastati nekakav zanimljiv rad.
mi Žbuku ne vidimo samo kao bend, mi Žbuku vidimo kao nekakvu udrugu, kao nekakav pokret koji mi želimo prenijeti na druge bendove i na druge ljude općenito. Dakle, nije to onako samo neki naš sebičan onako način da se mi izrazimo, nego želimo to proširiti. Pa tako je Žbuka organizirala neka događanja, recimo She Wants More. To je festival koji se dešava na kraju ljeta kad svi odu i mi želimo samo onako ukazati na to da ima još nas tu koji ostanemo u Zagrebu, pogotovo želimo staviti naglasak na ženske bendove, odnosno bendove u kojima sudjeluju žene. Prvi put je bio na Savskom nasipu gdje smo pozvali još 4 benda. U sklopu Velesajma kulture u SC-u smo organizirali užbukavanje Balkana u Europu, zato što je tema Velesajma kulture bila Europska unija, pa smo kao suočili ili sukobili bendove iz zemalja članica i bendove iz zemalja kandidata za Europsku uniju. To je isto recimo događanje koje smo mi organizirali. Tako, na primjer, zadnju kolekciju koju sam radila jesen-zima za ovu sezonu 2009-10 bila je inspirirana prvenstveno pletivima i dekonstrukcijom. Dakle, tu sam istraživala kako pletivu i tkaninu mogu spojiti, napraviti nekakav novi kroj i oblik. I također je bila inspirirana likom i dijelom Julije Timošenko, njezina frizura, ona velika pletenica je bila, protezala se kroz cijelu reviju kao light motiv na svim manekenkama. Ono na čemu trenutno sada radimo i čemu težimo je da nam pjesme imaju nekakvu melodioznost, da imaju nekakve žustre, ali opet jednostavne ritmove. To nam je bitno i tekstove želimo što više pojednostavniti, dakle da su snažni, moćni i da imaju nekakvu poruku da šalju, a da ne pričamo onako neke duge priče koje su razvodne, nego jednostavno da imamo neki point koji je jak.